Priča o skrivenoj akademiji. U mističnom svijetu prepunom čarobnjaka, vještica i magičnih bića, postojala je tajna akademija poznata kao Lumos Academy of Magic. Skrivena daleko od običnog svijeta, Lumos Academy bila je mjesto gdje su mladi čarobnjaci i vještice učili koristiti svoje magične sposobnosti. Među studentima Lumos Akademije bio je mladi čarobnjak po imenu Oliver. Poznat po svojoj hrabrosti i brzom razmišljanju, Oliver je imao prirodni talent za čaranje. Međutim, bori se ovladavanjem umjećem magije transformacije. Odlučan prevladati svoje probleme, Oliver je provodio sate vježbajući i tražeći vodstvo od svojih učitelja. Tijekom rutinskog predavanja, Oliver je naišao na misteriozni predmet skriven u dubinama akademske knjižnice. Bio je to drevni predmet za kojeg se govorilo da ima ogromnu moć. Zaintrigiran njegovim potencijalom, Oliver je odlučio istražiti njegovo podrijetlo i tajnu koju krije. Oliverova potraga. Kako je Oliver bio znatiželjan i posvuda gurao nos, našao se na rubu čarobne šume. Oliver iznenada pronađen u dijelu šume punom čarobnih stvorenja. Sa štapićem u ruci, oprezno je zakoračio u gusto lišće, nadajući se da će razotkriti misterij iza čarobnog predmeta. U zabranjenoj šumi, Oliver je sreo Aureliju. Bilo je to čarobno i čudno biće po imenu Aurelija. Aurelija je posjedovala drevno znanje i nudila vodstvo onima koji su ga tražili. Prepoznavši Oliverovu odlučnost, postala mu je mentorica i podijelila svoju mudrost o povijesti i svrsi tajnog objekta. Dok je Oliver ulazio dublje u tajne mističnog predmeta, otkrio je da ima moć pomicanja ravnoteže između svjetla i tame. Zli čarobnjak po imenu Malači tražio je posjedovanje mističnog objekta kako bi oslobodio kaos i stekao konačnu moć. Oliver je shvatio da ima presudnu ulogu u spriječavanju da se Malahijevi zli planovi ostvare. Kako bi se suprotstavio Malahiju, Oliver je okupio svoje prijatelje, formirajući skupinu hrabrih čarobnjaka. Svaki je član posjedovao jedinstvene čarobne sposobnosti i zajedno su neumorno trenirali, bruseći svoje vještine za nadolazeću bitku. Na zajedničkim treninzima nailazili su na razne probleme koje su rješavali. To je ojačalo njihovo prijateljstvo, kao i njihovu timsku vezu. U vrhunskom obračunu, Oliver i njegovi saveznici suočili su se Malahijem i njegovim slugama. Udruženim snagama, pametnim strategijama i nepokolebljivom vjerom u moć dobrote, uspjeli su poraziti Malahija i spasiti mistični svijet od tame. Njihova pobjeda vratila je mir i sklad u Lumos Akademiju i čarobnjački svijet. I tako se Oliverovo putovanje hrabrog čarobnjaka nastavilo, ispunjeno novim avanturama, prijateljstvima i potragom za znanjem. Zajedno sa svojim prijateljima, zakleo se da će štititi magiju unutar njihovog carstva i širiti vrijednosti ljubavi, suosjećanja i hrabrosti kroz mističan čarobnjački svijet.